sedamnaest. Sjećan. U kući. I huset. Ovdje je naša kuća. Ti je er vos hus. Gore je krov. Ovom po er taget. Dolje je podrum. Iderst er kelleron. Iza kuće je vrt. Bag huset er der en have. Pred kućom nema ulice. en huset er der ikke nogen gade. Pored kuće je drveće. Ved siden af huset er der træer. Ovdje je moj stan. Her er min lejlighed. Ovdje su kuhinja i kupaonica. Her er køkkenet og badeværelset. Tamo su dnevni boravak i spavača soba. Der er stuen og soveværelset. Vrata kuće su zatvorena. Er Ali prozori su otvoreni. Er Danas je vruće. Det är er Idemo u dnevni boravak. Vi går i stuen. Tamo su sofa i fotelja. Der er en sofa og en lænestol. Sidnite. Sid ned. Tamo stoi moje računalo. Der står min computer. Tamo stoi moja glasbena linija. Der står mit stereoanlæg. Televizor je potpuno nov. Fjernsynet er helt nyt.